Dobrodošli, dragi moji. Drago mi je da ste uključili, drago mi je da ste se odlučili za mene. Hvala vam za to sve. Hvala vam na svakoj podršci, na vašem saučešću i razumijevanju da me tako dugo nije bilo. I sve vas srdačno pozdravljam. Volim vas puno i ako još čujete malo neobično moj glas, to će isto proći. Sve je u redu, sve je dobro i onima koji slavite Božić, vama želim naravno sretan Božić i blagoslovljen Božić, da ga slavite u krugu vaših voljenih, uz puno ljubavi, sreće i zdravlja. Oni koji ste sami i možda ste žalosni ili bi željeli sa nekim pričati, osjećate se osamljeni, kao i svake godine za vas ću biti ja tu, možete mi se javiti preko messengera ili moje email adrese, to vam piše u opisu i možete mi reći sve ono što vas tišti, što želite nekome reći, a ne možete nikome ili jednostavno vam treba neka utjeha, neka pomoć, neki savjet. Ovo sve su opća čitanja, mogu važiti za vas, ne moraju. Ako želite privatno, pogledajte naravno opet u opisu. Ako želite znati da li će vam se neko vratiti, onda pogledajte odmah ispod videa. Ima link gdje će vas voditi k video za to pitanje. Nije na ovom kanalu. I pogledajte i druga videa, nešto je zaostalo, neki kvarovi su bili, neki nisu mogli ući u internet, ne znam što se sve događalo, ali danas ćemo imati dvije grupice i prva grupa će biti crni turmalin, narukvica sa crnim turmalinom, a druga grupica će biti ovaj orah. Odlučite se za jednu ili pogledajte ova dvije i idemo naravno na čitanje. Grupa 1, crni turmalin. Da vidimo kakav je to najprije karakter. Kakav je to karakter ova osoba? Ovdje ima jedna karta koja se umiješala i želi nam nešto reći. Čujte, ovo je jedan čovjek koji želi jednu sretnu vezu. Neko ko želi i obilje, neko ko želi uživati, neko ko već ima i toga dosta i možda već i ima jednu bogatu obitelj ili jedan bogati brak, da vidimo na koga ste to vi naišli. Ovdje se radi o jednoj osobi koja izgleda već ima neku vezu. Ili makar želi jednu vezu. I to jednu čvrstu vezu, ne nikakvu igračku. I opet se ponavlja da želi isto tako dobru partiju kao što je on. Nekoga, neku osobu koja je velikodušna, koja ima nešto za reći, koja se sluša, koja je ozbiljna i koja zna obilaziti sa ljudima ili je takva njegova osoba, vi to znate i ovdje se uživa. Da li je to sada želja vaše osobe ili je to samo jednostavno to što traži, to što vaša osoba se želi i već sama donosi sama sa sobom, to ćemo sada vidjeti u toku čitanja. I ovdje nam kaže i ova karta, uvijek trudi da se dođe do više toga nego što smo do sada nekako postigli. Znači, ovdje je neko ko želi nekoga komu može i još nešto pridonijeti tome što već ima. Dragi moji, to što je obilje je za svakoga nešto drugo. Ova osoba ima već neke osjećaje, misli za vas da ovdje ima ljubavi.
I misle ovdje da ima nekog poznanstva iz posla, nečeg zajedničkog, da li je to hobi, da li idete na šport, negdje ste se sreli, možda čak i na vašem poslu, gdje ste možda podržavali tu osobu i ova osoba misli za vas da vi imate puno snage i da imate moć i da ste ta osoba koju vaša osoba ovdje si predstavlja. U nečemu ste jaki, vi izgleda da znate dobro ili naređivati ili upravljati sa obitelju, sa vašim položajem. Na položaju ste negdje i to je to što vidi vaša osoba na vama ili u vama, izvinite. Ovdje misli vaša osoba, ali da ovdje ima neprijatelja, da ovdje ima nečega ili nekoga koga se vaša osoba boji ili se vi bojite da će ovdje biti neugodno i da ovdje bi neko mogao udariti i nekako da ima opasnosti. Jedan od vas dvoje se boji, da li vaša osoba misli da se vi bojite, da neće doći do toga jer će neko biti protiv vas i ovdje kaže, ovdje ima problema da se nekako ne poduzima ništa, da se ovdje ništa ne razvija, da ima ovdje nekih malih nezgoda i da ovdje ima i nekih razočaranja. Razočaranje, da li je vaša osoba razočarana od vas ili ste vi razočarani od nje? Pišite mi, kažite mi o čemu se ovdje radi. I ovdje još jedan puta se pokazuje razočaranje. Razočaranje zbog nekih odluka, zbog nekih kao natjecaja, nešto što je bolesno, nešto što ovdje se nezgodno dogodilo i kao da ukazuje da ovdje ima neke opasnosti. Što vam se dogodilo ovdje? Kako ova osoba osjeća za vas? Ajde da vidimo i to. Kako osjeća vaša osoba za vas? Vaša osoba osjeća da ima ovdje trećih osoba, više osoba u vašem životu koje bi se mogle umiješati i možda i u njegovom životu, da ovdje još pleže neko sa nekim drugim, da li on stvarno već ima ovdje jednu partnericu, jednog partnera. To će biti kod svakog nešto drugačije. Ali osjeća ovdje da bi se neko trebao konačno odlučiti da li ćemo plesati dalje sa istim partnerom ili ćemo ostaviti staroga i odlučit ćemo se za ples sa nekim novim. I ovdje se radi isto o tome da je to još neko ko se ne može odlučiti. Neko osjeća da ovdje ne može dovesti tu odluku, drži još jako čvrsto na svojem partneru. Da li ste to vi? Što to osjeća vaša osoba? Ili je to vaša osoba i ona osjeća za vas da još ne može ostaviti ono što ima? Da vidimo što će nam reći duhovni svijet, što će nam reći. Ovdje opet se radi o tome da nešto moramo ostaviti iza sebe i da treba nešto novo sagraditi, nešto novo početi, ići u jednu novu sreću. To su osjećaji vaše osobe. Da li je vaša osoba ostavila vas ili ste vi ostavili nju? I ona osjeća da mora ići dalje.
Vidimo ovdje da se radi ovdje o tome da je bilo u početku nekih problema, iako je bilo ovdje osjećaja da spadate zajedno već od uvijek i da je sve bilo u redu, da je ovdje bilo nekako sve kao da je tako kako treba, ali bilo je nekih sukoba i tu osjeća vaša osoba da bi to bilo ispunjenje njenih njegovih želja i ima osjećaj kao da vas već od uvijek pozna, da ste za nju, za njega nešto poznato, nešto gdje se osjeća kod kuće, da ste vi neko ko spada k njemu, k njoj, kao brat i sestra. Ne vidim ovdje one prave ljubavi, osim u mislima, da ovdje ima neka ljubav i da vidimo sada što želi vaša osoba u stvarnosti od vas. Što bi vaša osoba željela od vas? Kako se ona to predstavlja? Kako se to predstavlja vaša osoba? Vaša osoba se ovdje predstavlja da bi ovdje moglo biti puno poklona i da kaže ja ne znam da li to mogu prihvatiti ili ne mogu, da li ćete vi prihvatiti njen poklon ili ste ga naglo vi odbacila. Vaša osoba želi da ova situacija koja je trenutno, da prođe. Jednostavno da prođe, da kaže to što je bilo, to ja sam pokušala da joj dam jedan poklon, da joj dam jedan bolji život i izgleda da ovdje vaša osoba se osjeća da ste ju odbili i sada želi vaša osoba samo da se to nekako riješi, da to prođe, da vidimo njen idući korak i onda ćemo vidjeti da li još želi sa vama. Njen idući korak nije nešto posebno. Moglo bi biti da vam vaša osoba ovdje pokuša ponuditi jedno prijateljstvo. Možda dobijete čak i poklon za Božić, koji god Božić sada slavite, ili Novu godinu, kada god slavite. To će kod svakoga biti drugačije. I da ovdje njen idući korak će biti miran i zdrav. Izgleda da će vam ova osoba prići, da će vam nešto ponuditi i onda će počekati kako ćete vi na to reagovati, kako ćete se vi ponašati. Imaće svoje snove i bit će ovdje i osjećaja. Ovdje će biti puno toga, biti će osjećaja, biti će ovdje i da, možda čak i novaca. Sada da pitam ipak još da li želi ova osoba biti još sa vama. Da li ova osoba želi sa vama jednu čvrstu vezu, nešto ozbiljno, nešto što ima smisla. Ova osoba ne želi prekinuti tu vezu. Ako neće sada doći vaša osoba, onda će doći ili za vas vaš rođendan. Negdje ako imate u proljeće rođendan, onda za rođendan. Pogledajte ako želite znati da li će vam se vratiti. Ispod videa ima link koji će vas voditi k tom videu gdje možete izabrati grupu. I ovdje se radi o tome da će vaša osoba željeti ovdje doći iza jedne tajne
ili će željeti završiti jedan dio svoga života. Ovdje se radi o tome da vaša osoba izgleda da drži isto i na tome da kaže to je nekako sudbinska veza, već ovdje se to pokazalo u osjećajima, da vas osjeća kao da ste od uvijek zajedno i da ćete uvijek biti zajedno i ovdje se pokazuje sudbinska veza i pokazuje se isto tako i seksualnost, da ovdje ima interesa za seksualnost i da želi ovdje nešto otkriti. Definitivno vaša osoba ovdje želi neku vrstu veze koja bi bila doživotna ili koja bi rasla. Kažemo tako, rasla, jer doživotno je puno toga se dešava, ali često je to tako u našem mišljenju. Da vidimo što vam bi željela vaša osoba poručiti kada bi mogla. Ranjen sam od prije, zato sam oprezan. Možda ste se vi nekako ponesli tako neobično i vaša osoba isto je otišla natrag. Da, vidite, bliskost ne podnašam, ali radim na sebi. To je to što vam bi željela vaša osoba reći, da li još ima nešto drugo da vam kaže. Moje srce kuca samo za tebe. I izgleda ovdje da vaša osoba možda više puta nešto drugo priča nego kao što osjeća ili ne priča jasno, ali istina je da vas ova osoba voli. Kada misli na vas, kako misli o vama? Što je to? Zašto se ne javlja? Da vidimo. Zašto se ne javlja? Zašto se ne javlja? Ćete isto doći preko linka, što sam vam rekla dole, da li će se vratiti, tamo ćete isto i naći zašto se ne javlja ili da će se javiti. Otišao je neočekivano na put i ne zna kako će ići dalje sa vama. Izgleda je vaša osoba negdje otišla. Da vidimo ovdje. Nisam ja za tebe, vrediš puno više, dvolomi se vaša osoba, nema samopouzdanje, nježan si ko san, ludujem za tobom, vratit ću se jednog dana, ako si strpljiva, strpljiv, i nedostaješ mi. Gdje si kada misli na vas? Želim postići nešto bez tebe. To znači, ja sam već rekla, ovdje jedna osoba koja želi imati obilje, želi nešto postići i želi nekoga ko će ga podržavati u tome. I da vidimo sada kako to vide naše vile, što kažu naše vile k tome. Ova osoba definitivno želi biti sa vama i ako možda trenutno niste zajedno, ona će opet pokušati ući u vaš život, ali izgleda da najprije mora nešto riješiti, nešto postići, nešto napraviti što je važno, da li je to da se treba rastati ili da nešto drugo se dešava u njenom životu, u vezi posla. Ali ova osoba ima definitivno osjećaje za vas, ali ih ne dozvoljava trenutno. Što kažu vile? Vilice su nam rekle ovdje, ili ne, nisu nam još rekle. Pokažite sami sebe. Pokažite se takvi kakvi ste. Pokažite vaše istinito lice, vaše želje, to za čim čežnite, to što vi želite. Pokažite, ako se divite vašoj osobi, da se divite njoj. Ako se divite nečemu drugome, da li vam se nešto drugo sviđa, onda to pokažite.
Pokažite sami sebe, to što vam se sviđa, to što vam se ne sviđa. Pokažite što želite još u životu postići. Vrijeme je sada došlo da idete napred, da se odlučite za to. Uostalom, dragi moji, sada je vrijeme za manifestacije, za nove manifestacije, za pozitivne manifestacije, jer mi smo u provini ovog svijeta, u čovječanstvu i važno je da vi manifestirate svi pozitivne i dobre stvari, da imate želje, dobre želje, to važi i za vas ovdje, da ih pošaljete u nebu, ali uvijek, kako sam već u zadnjim čitanjima rekla, te želje trebaju biti takve da služe nama, ali da nisu za nikoga nepovoljne. Što vam kaže duhovni svijet za ovog čovjeka? Sjajna osoba, moram reći. Ova osoba želi nešto najprije završiti i bit će to, bit će. Vratit će se jednog dana, ako ste strpljivi. Trenutno je nešto ovdje došlo preko puta što se mora riješiti. I ovdje se kaže, ako izdržite do kraja i ako ste vi ovdje prirodni, ako ste zahvalni za sve to što već imate, onda ćete dobiti još više. Povežite se sa prirodom, sa cvijećem, idite van ako vam je teško ili ako imate depresije, ali radujte se najprije onome što imate, iz duše i srca. Svi koji imate depresije ili ste tužni ili ne možete nekako izaći iz tog crnog kruga, javite mi se na Messengeru ili na Facebook stranici ili na mojoj email adresi i idite van u svakom slučaju u jednu šetnju. Uživajte u toj šetnji, uživajte pod suncem, ako imate, nadam se da imate sunce, i uživajte jednostavno, imajte nadu i mislite pozitivno, pozitivno, odlučite sada da idete u svoju sreću. To vam je samo jedna odluka, da kažete, dobro, do sada nije išlo, to je u redu, ali ja sada idem napred i ja ću izdržati, ja ću biti uvijek marljiva i pokušat ću moje najbolje da budem sretna i zahvalna za ono što imam. Hvala na gledanju, do drugi puta, lijep Božić i praznike, volim vas puno. Grupa 2, ovaj orah, idemo da vidimo. Kakav je to karakter? Kakav je ovo karakter, ova osoba? Što možeš očekivati od nje? Da li još nešto želi od vas? Ova osoba je nekako prestala promatrati ili uopšte nije čovjek koji promatra. Nije čovjek koji nekako nekako mašta ili špionira ili. Ovdje se radi o nekome ko je odlučan. Ovo je neko ko je vatren, ko želi napred. Ovo je neko ko ima nešto za reći. Ovo je neko ko zna obilaziti sa ljudima, zna da pokaže svoju volju i to što želi, to će i postići na jedan ili na drugi način. Ova osoba, moram vam reći, se neće upuštati na neke osobe, što bi se reklo, neke iz neke zajednice kao posla. Znači, ova osoba je neko ko, ako ste se upoznali na poslu, onda nemate puno nade. Jer ona će reći, ne, posao je posao, privatno je privatno, prijateljstvo je prijateljstvo. I ova osoba je ali neko ko se uznemirava.
ova osoba je neko koji je možda nervozan, koji je neko nervozan, da. I ova osoba želi obilje, izgleda kao da je neko ko gleda sve stvari jako čisto, realno. To vam je realna osoba, ta osoba zna što želi, ona je vatrena, kada nešto želi, to želi, ali kada nešto ne ide tako ili nije tako po njenim pravilima, ona odustaje i ona će sve pročistiti, ona će pogledati kakve su to stvari, kakve namjere imate sa njim, sa njom. Da li je to stvarno tako kako izgleda? Ta osoba nije neko ko ima ružičaste naočare na sebi i ova osoba zna što želi i ova osoba želi obilje, sretan život, želi i materijalan sretan život, ali i sretnu ljubav, neko ko je uvijek uz nju, neko ko će uvijek držati k njoj, ko će ju podržavati u svojim namjerama. Kako ova osoba misli za vas ili o vama? Sada da vidimo ovdje o čemu se radi. Ovdje se radi o tome da ovdje nešto nedostaje. Da ovdje ima neke prevare. Možda je ovdje neko se osjeća da je pokraden za nešto. Da se nešto izgubilo. Možda čak i ugled. Ili da je neko pričao da je ovdje bilo protivnika koji su nešto podlegli da dođe do da, lošeg ugleda ili da se nešto izgubi. I sada imamo sve tri karte naopako. Idemo da ih okrenemo. Misli za vas da treba ovdje sve raščistiti, raščistit će ona to i misli da hoće znati jasno o čemu se radi što se tiče vas. Do sada joj je nejasno, zato su ih karte pale naopako. I želi da ove energije koje možda između vas nisu bile tako pozitivne, da se preokrenu u pozitivne. Želi da sruši sve do sada, sve što je bilo do sada, sve što je nekako išlo pogrešno i da napravi, što se tiče vas, jedan novi početak. Može se ovdje raditi, ali i o tome kažem vam iskreno, da vaša osoba možda misli za vas da vi najprije trebate raščistiti što još niste raščistili do sada, ako ste još u jednoj drugoj vezi ili ako još niste slobodni ili niste pokazali da stvarno želite sa tom osobom, mislite najprije to trebate napraviti da bi se mogle negativne energije preokrenuti u pozitivne i da tek onda kada ćete vi srušiti sve i želite sagraditi nešto novo sa novim pozitivnim energijama, onda ćete moći doći do te osobe. Ovo nije osoba koja će pored neke veze imati još jednu drugu vezu ili neke neraščišćene stvari. Može da je u vezi, ali onda je u rastavi, onda je to već riješeno, onda možda živi još u istom stanu, istoj kući, ali nema više tamo druge veze nego da stanuje ili da spava u toj kući, da vam kažem ovako. Kako osjeća ta osoba za vas? Kako osjeća ova osoba za vas? Ova osoba osjeća za vas, opet se pokazuje staro ostaviti iza sebe,
da treba riskirati, da bi se ovdje mogla izgubiti glava, da ovdje ima seksualne privlačnosti. Ko je to od vas? Molim vas, napišite mi u komentarima ko je taj ko treba ostaviti stari život iza sebe da bi ovdje se mogla ostvariti neka veza i od kuda se poznate. Ako želite znati da li će vam se neko vratiti, onda pogledajte dole ispod videa, ima link za taj video, nije na ovom kanalu i tamo možete i vidjeti zašto vam se ne javlja i da li će se javiti. Jer ovdje ima strahova, ovdje ima osjećaj straha da bi se ovdje moglo previše izgubiti i da je to možda samo seksualna privlačnost, ali sa druge strane ovdje isto kao i u prvoj grupi vidim da ima osjećaj kao da vas već pozna, kao da se osjeća kod vas ugodno. Mogla bi biti čak skoro i navika da se ta osoba navikla na vas. Tako osjeća prema vama. Da vidimo da li će još nešto doći. Da, ovdje se radi o tome da ste izgleda neke srodne duše ili ste iz neke obitelji iz drugih života gdje se već poznate, gdje ste već živjeli zajedno i sada se privlačite i vuče jedan drugoga. Da vidite ako možete opet osnovati ono gdje ste već jedan puta bili sretni. Jer ovdje ima stvarno nečega gdje se vaša osoba i vi izgleda osjeća kao da vas od negdje pozna, kao da ste već uvijek bili tu i da ćete uvijek biti tu. I ova osoba osjeća jedno divljenje za vas. Divi vam se, divi se možda ovom čitavom odnosu kojega imate. Da vidimo kakve namjere ima ta osoba u vezi vas. Namjere, želje. Kakve namjere, želje ima ova osoba što se tiče vas? Nekako promišlja. Ima puno misli. I mislim da se bi ovdje trebalo nešto srediti što se tiče vrijednosti, ugovora, dogovora. Ako se radi ovdje kod nekoga o rastavi, da bi trebalo najprije to riješiti. Da li su to neki ugovori što se tiče posla, da li su to neki ugovori što se tiče banka. Vi ćete to znati. To želi vaša osoba od vas i razmišlja. Ne pravi se ali brige. Ona jednostavno razmišlja o tome i kaže sreća će već doći i neće planirati ništa. Ovdje želi jednostavno da razmislite o tome kako ćete riješiti to što imate sada. Ona neće sa vama neku sreću planirati tako dugo dok niste riješili vi ili ona svoje stvari, jer moglo bi inače doći i do nekog sukoba, rasprava i nekih trzavica između vas. Ko će biti njen idući korak? Znači napravite neki korak, da li će vam nešto reći, što se ovdje može očekivati, zašto padaju te sve karte dole. Ovdje se radi o tome da se trebaju dovesti promjene, neku promjenu će vam dovesti, transformacije. I pazite, ovdje ova osoba ne želi puno pričati. To nije neko ko puno priča, neko ko puno traži i raščišćava. To je neko ko bi se mogao jednostavno povući i da kaže, dobro,
ja sam to sada pogledala, sve je lijepo i dobro, ali ovdje to i to nije u redu, to meni ne odgovara, i da se povuče i da otiđe jednostavno bez da vam objasni zašto. Zato jer to nisu njena očekivanja koje je imala od osobe sa kojom želi biti zajedno, i zato jer to ona sve gleda realno. Ona to gleda sa mozgom, ne gleda to toliko sa osjećajima. Što je to što vam bi ova osoba željela reći da može? Pošto ih je dovoljno. Da vidimo ovdje najprije. Ranjena sam od prije, zato sam oprezna. Aha, objašnjava njen stav i kaže: nadam se zajedničkom životu sa tobom. Da, to izražava, ako riješite ili ako riješi ona. Naći ćeš nekog ko te iskreno voli. Ja volim drugog. Sada, ovo morate isto okrenuti prema tome o kome se radi. Da li, ako je ona već u nekoj vezi, onda vam kaže tražite dalje. Iako se nadam zajedničkom životu. I može biti i strah vaše osobe da ćete vi nekoga naći u međuvremenu dok ona sve to riješi što ima za riješiti, ako je ona. Ako ste vi, onda je to sasma realno i kaže dobro, ako ti to ne riješiš, onda ću ja naći nekog drugog, ti ostane tamo gdje si. Jer želim nekoga ko samo mene i ko me voli iskreno. Ja ti ne mogu pružati ono što zaslužuješ. Kaže, volim te. Sada ćete reći, pa kaj to sad znači, što to znači? Znači da vam ne može pružati, ako vi očekivate samo jednu aferu ili da je za vas tamo, iako je već u drugoj vezi, onda vam kaže, ti zaslužuješ više. Ja neću biti tvoja afera, ja ti ne mogu to dati, jer i ja sam sebi sama puno toga više vrijedna. Kako to vide? A ne, kada misli na vas i o vama, kakve misli ima? Da vidimo. Kakve misli ima kada misli na vas? Kada misli na vas, kaže da li će se vratiti ili već se sprema da dođe, ili ona očekuje da ćete vi doći prema njoj, to misli, da li ćemo se još sresti, da li će doći, da li da idem ja tamo, da li da mu se vratim ako je prekinula vaša osoba. Nježna si ko san, ludujem za tobom, isto kao i u prvoj grupi. Nisam ja za tebe, vrijediš puno više. Dragi moji, to se već dva puta pokazuje da vaša osoba misli da ste nečega boljega vrijedni. Ti si samo jedna afera za mene, zašto želiš više? Da li je ona, ova osoba bila afera za vas ili ste vi bili ta afera za nju? Molim vas, pišite mi dole da li ćete se vratiti ili da li će vam se vratiti ova osoba, misli, i da vam se vrati, nećete biti sretni. God, kako god misli i da li ona razmišlja o vama i da joj se vratite, neće biti sretna, ili misli i da vam se vrati, da vi nećete biti sretni, jer uvjeti ovdje očito nisu takvi kako to vaša osoba očekuje i nisu takvi kakav je njen karakter. Da vidimo sada ovdje što i kako to vide vaše vile. Kako to vide vaše vile? Što bi one rekle k tome svemu?
Ovdje treba neko izliječiti svoje osjećaje. Neke sam vam rekla, bila je poruka da ovdje. Ranije sam od prije, zato sam oprezan ili oprezna. Ova osoba treba izliječiti svoje rane i vi vaše rane. Sve ono što je nepotrebno, ono što boli u srcu, da se oprosti, da to otpustimo i da pretvorimo sve one negativne energije u pozitivne. I kažu da ne možemo ovdje nekoga praviti odgovornim za naša iskustva u prošlosti, sa kim želimo ići u budućnost i nema nikakvog smisla sa tim. Treba dati novoj osobi njenu šansu da vam pokaže svoju ljubav i dopustiti tu ljubav. To vam kažu vaše vile. I sada da još vidimo što vam žele poručiti vaši anđeli. Što vam žele poručiti vaši anđeli. Sve da nas pada dole. Aha. Radi se ovdje o tome da ovdje može doći do sreće ako smo mudri. Sreća je već tu, ali budite mudri da je prihvatite. Da uhvatite tu sreću. Treba imati mudrost za to. Ostavite stara loša iskustva iza sebe. Oni koji imate depresije ili ste žalosni ili želite nekome nešto reći, javite mi se i za Božić. Ja ću biti za vas tu, slušat ću vas i ako vam treba savjet, dobit ćete i savjet od mene. Pokušajte sve vidjeti ono dobro, sjetiti se na sve ono što vas pravi sretnima, svi koji ovdje slušate. I želim vam svima sretan Božić i sve praznike. Sve neka vam bude sretno, u miru, u ljubavi, u sreći, u zdravlju, što god slavite, da li je to rođendan, da li je to imendan ili Božić. Volim vas puno, hvala na gledanju, do drugi puta.